Hvala lijepo. Poštovane kolegice i kolege, prijatelji i svi ostali koji ste ovdje, ja ću samo kratko reći jer su mi moji prethodnici već uzeli pola mog govora jer sam se bio spremio za ove povijesne činjenice, ali činjenica je to da je u Zadru, dakle, samo nekoliko mjeseci iza Mortona koji je to učinio u Americi, učinjena prva eterska narkoza u kućnoj radinosti kod jedne teško bolesne žene i da su je učinili ljudi koji su bili za to educirani i da od prvih trenutaka i u toj stranici bila prisutna znanost. Danas smo pod krovom KBC-a koja je zapravo krovna institucija, je da krov malo promišljava, ali je svejedno najveći medicinski krov u Hrvatskoj i on sadrži u sebi neki, koliko je rekao ravnatelj, anesteziologa i tehničara, dakle to je jedna od, mislim, 4 najveće klinike. Ono što treba reći da budemo sasvim blizu istine je da je anesteziologija stvarno u ekspanziji i da smo se proširili, širimo se u svim smjerovima, toliko da će se vjerojatno promijeniti naziv specijalnosti, pa je predloženo da se zove perioperativna medicina, dakle od pripreme bolesnika do potpunog operatora. Trebamo još možda spomenuti da smo u tim modernim tokovima, tako da je i robotika ušla u anesteziju. Nedavno je Američka agencija za lijekove i hranu poduzela prvi robotski sustav koji daje anesteziju za neke dijagnostičke zahvate. Lijepo je čuti da ovdje ima toliko množina anesteziologa, onima koji su tek na izboru svoje specijalnosti. Treba reći da su pod dobrim krovom i da će sigurno ovdje naći potporu, a nama koji smo na ušću svoje specijalističke karijere, da će biti radosno gledati kako ti ljudi napreduju. Hvala vam.